Chào xin chào, xin chào tất cả các bạn. Đã xem xong video, đã xem xong video của nhà giúp Romtour mới so với Napolini. Nên là nhà tôi alias Napolini sẽ là bố cho suốt weekend. Đã xem bữa sáng, đi đến Napolini là sao nó tôi rất là vui và u sao nó sao nó mía đó sao nó lại thì tại có đến đã nói được gì? Cái này một video. Hôm nay mình mang lại một cuốn tài liệu cho các bạn. Se pali i ja sad pogledajte kako je mračno, zato što je mrak normalno. WTF. Sad je negdje oko 8:20. Inače ovdje se loži vata, pošto je jako hladno. Evo buć. Neću. Znači moja baba je to hrća. I ovo ima tu, kako se zove ovo belo? Ovdje je babine. Isto će ovo. Ne uveze. Najbitno. Ovdje je babin džemper, tikačke. Ovo sam, ovo je babina torba. Ja sam isto to. I ovo. Neke stvari, puno stvari. Ovdje ja sedim, a ovdje sedim moja baba. I evo je opet moja baba. I da ovdje uglavnom spavam ja ili moj tata ili moj pradeda, ali uglavnom spavam ja. Pretobar osjećaj. Ovdje je moj, baba, ovo je moje ćebe. Jer ovo je moje ćebe? Ne. E pa sad je moje. Nije bilo sad je moje. Ovdje je televizor koji radi. Da, radi. Ovo su neke, nemam nije pojma koje stvari, ovdje je neka mala foteljica čebe i tako. Prelazimo na drugi deo sobe. Drugi deo sobe su babine stvari. Babo, kaži šta imaš unutra? Puno deo. Puno stvari ima, znači haljine, suknje itd. da ne dužim. I ovdje dole ima stvari, ima i ovdje, tamo ima neke fioke i tako dalje. Izvijete. Ovdje ima neke krpe i ima neke krpe i ne. Ima ovo, ima marmice. Ovo marmice će vam babu dole da ponesemo. Ima mnogo, mnogo, mnogo stvari. Ima i marmice inače. To su mi, ne znam, možda ja tamo, možda nisam ne pojma. I ovdje su neke stvari. Ovdje su vam neki šeširi i tako. Ovdje je babino odelo. Ja u mene, čao ljudi. Inače se na telefonu, ko ne zna. I tako, pogledajte koliko je magla napolje, inače mračno, da, jer je mrak. Pogledajte. Zove se. Ovdje su moje stvari, ovo mi je mama kupila na pijaci, ili ko zna gdje, nebitne. Ovdje je stolica i moja baba je stavila ovdje stolicu iz razloga zato što na ovoj tački, baš ovdje, baš ovdje se nalazi internet i to je moja baba obeležila. Ovdje je stolica, a ovdje su neke stvari tamo. Tako da, eto, ovdje je fotelja i ovdje je drugi, taj krevet. Sad ću saboti pošto sam se izvila. Pametno je. I mi prelazimo na onaj zadnji deo sobe. I ljudi, ovdje je stolica, znači ovo je ovo, nisam pokazala. I ovdje ima puder, vidi puder, kreme, dezodoransi i tako neke papučici. Ovdje ima neke cipelice. Ovdje su cipelice, WTF. Ovdje su televizor. Ovdje imamo vodica, super. I neke diplome i ovdje diplome, tako da eto. Ako se ide video, bada ga lajkujte, šerite i subscribe se na moj kanal. Vidimo se, čao!